Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u Hrvatske velikane. Vjerojatno vam je po ovim kadrovima sasvim jasno da večeras govorimo o Faustu Vrančiću. Osim što je bio biskup, osim što je bio pisac, osim što je bio državnik i političar, ono po čemu ga pamtimo je to što je bio inovator i što je puno napravio za padobran. Dakle, evo nas u Šibeniku i tu nas čeka naš čovjek koji će nam pokazati. Evo tu je čovjek. Dobar dan. Dobar dan. Otkud ste? Iz Šibenika. Homo. Volans. To. Malo ćemo pošetati gradom pa ćemo evo ga malo pokazat ću zapravo kuda je šetao, gdje se igrao, taj mali Faust, gdje se rodio i... Dok je još bio mali. Je. Znaš, to je palača, jel, koja je stara 500 godina i tu je obitavao Faust Vrančić, živio, rodio se. Znači, Svetog Nikole Tavelića, ulica broj 13. Tako je, broj 13. U knjižnici se čuva Faustov udžbenik koji svjedoči o njegovoj ljubavi prema knjigama i znanju. Nije ni Vlak u snijegu, ni Družba Pere Kvržice, već... Među ovim brojnim knjigama koje su ovdje izložene nalazi se i takozvana Euklidova geometrija, gdje se nalazi rukopis, vidimo evo njegov rukopis, sad što je on s time činio, ili radio korekcije u knjizi ili svoje nekakve natuknice. Šalabakter, dakle, Fausta Vrančića. Dok naučiš, ja sam mislio da je nekad geometrija bila knjižica od 2 stranice, a da su danas bogata, vidio ovo? Da, trebalo je to sve lijepo izlistati i naučiti, a vidim da je naš znanstvenik još i svoje korekcije na sve to donosio. U današnje vrijeme rječnici vas doslovce mogu zatrpati, toliko ih ima. Međutim, u Faustovo vrijeme to je bila prava rijetkost. Iako sam Faust nije napisao prvi rječnik, on je napisao prvi višejezični rječnik, što je bilo jako korisno stanovnicima monarhije, jer im je time olakšao trać, čakulu, spikicu, pa čak i posao. Opet naš Faust Dobričina. Izbjegavajte je hrvatski rječnik, težak je. Ovo je originalni primjerak Faustovog rječnika. Nalazi se u muzeju grada Šibenika. Sastoji se od 5411 riječi na latinskom jeziku i još ima priloge 5 molitvi, kršćanskih molitvi i 5 stranica riječi mađarskih koje su oni kao uzurpirali iz hrvatskog jezika. Evo, među tim riječima imamo, na primjer, gaće. Aha, gaće su naša riječ, Da. A Mađari su nam prisvojili gaće. Da, kasa, klada, kovač, kralj, kruna, lopata. Dobro, to mi je strana riječ. Vrlo strana riječ. Faustove izume mogli bi nabrajati satima, no ono po čemu ga pamtimo je njegov padobran. Kotač koji je izmislio pećinski čovjek nije bio s niskoprofilnom gumom, tako ni Faustov padobran nije nalik današnjem, ali je ključna karika koja je dovela do cilja. Šta će ljudima u 17. stoljeću padobran? Pa da skoče s neke kule, valjda. Da skoče. Neko se sjetio, znači bio je veliki pritisak naroda da se izmisli nešto da se može skakati sa kule. Ako skačeš s kule, da skočiš sigurno. To je bio cilj. Koliko ljudi izvan Hrvatske uopće znaju za Fausta Vrančića i njegovu ulogu vezanu s padobranom? Trebalo bi napraviti jednu analizu. Analizu, ali mislim da malo ljudi zna. Pozivaju se na Leonarda, možda više i na moderno padobranstvo. Da. Apropo skakanja. Da li je skakao Faust Vrančić zaista sa svojim padobranom? Šta tu kaže povijest? Navodi se iz 2 izvora da je skočio s padobranom u Veneciji sa neke kule i da se spustio sigurno i mirno na tlo. Vi to vjerujete? Pa ne baš. Meni se to čini dosta riskantno. Je, dosta. Dobar dan, Barbara. Moj prijatelj Pavle već dugi niz godina živi u Italiji pa će nam reći neku zanimljivost o zvoniku. Evo, zvonik je visok 98,6 metara, rađen je na osnovi od opeke, visoko 12 metara i široko 50 metara. I na vrhu, kao što vidimo, je piramidalni krov sa Arhanđelom Gabrielom na vrhu. Vidim gore su ljudi, znači možete doći gore? Može se doći gore, da. Koliko je ulaznica?
Ja mislim da dođe nekih 10 eura. Da li je Faust Vrančić zbilja sam skočio padobranom ili je bacio, ne znam, kokoš, psa lajku ili 50 kila cementa vreću? Pa to je zapravo po meni jedna spekulacija koja nije znanstveno utemeljena. Naime, došlo je do, mislim, krive interpretacije povijesnih izvora gdje su neki hrvatski znanstvenici u dijelu jednog engleskog matematičara Johna Wilkinsa iz 17. stoljeća pokušali pronaći dokaz da je Faust Vrančić doista isprobao svoj padobran. Međutim, ja sam analizirajući to Wilkinsovo dijelo Mathematical Magic iz 17. stoljeća utvrdila da se tamo, nažalost, Faust Vrančić uopće ne spominje, niti njegov padobran, niti njegov skok padobranom. Oj, zvoniče Svetog Marka. Ja mislim da on čak s obzirom na godine kada je on radio na toj napravi Homo volans, dakle godine koje on sam imao, da nije bio u stanju skakati padobranom. Šteta, baš šteta, a taman smo htjeli pokrenuti proces preimenovanja zvonika u zvonik Svetog Marka i našeg frenda Fausta. Faust Vrančić je zapravo jedna vrlo kompleksna osoba zato što... Taj sam. Da. Njime se zapravo mogu baviti podjednako i autori iz područja prirodnih i tehničkih, ali i humanističkih znanosti, zato što je njegov opus toliko kompleksan i toliko raznolik. Dakle, on je bio inovator, prirodoznanstvenik, latinist, prevoditelj, polihistor, političar, diplomat, crkveni velikodostojnik. Doista iznimna širina interesa. Gledatelji, u ruci držimo Faustovu oporuku. Faustova oporuka je, rekao bih, čak jedno 10, ako ne 15 strana teksta, dakle imalo se šta reći i poručiti ljudima iza sebe, a vjerojatno i ostaviti. Ostavio je novac, 52.060 milanskih libri, to je bilo stvarno puno novca. 52.000, što bi to bilo danas? Da li ima nekakav Pa izračun? može se dosta dobro živjeti od toga, mogu se kupiti nekretnine, može se biti prilično dobro zbrinut. 52.000 milanskih libri, to se u to doba moglo kupiti otprilike 28 kuća, otprilike po 100 kvadrata, a u današnjim novcima to vam je otprilike 2.600.000 eura. Za to možete kupiti jedan luksuzni hotel na Plitvicama, možete kupiti kapetana Dinama, možete kupiti 3 milijuna kuglica sladoleda i kad malo bolje razmislim još 174 auta srednje klase. Žao mi je što nemam nekakvih rodbinskih veza sa gospodinom Vrančićem. I naglasio je da je taj silni novac koji ostavlja svojim nasljednicima zaradio poštenim radom, marljivo, i to prije nego što se zaredio, znači da ga nije namaknuo od nekih crkvenih davanja ili prihoda, nego svojim vlastitim radom. Zanimljivo je da se ova oporuka od 2010. čuva u arhivu u Rijeci, ali je prije toga bila dio privatne zbirke te je bila smještena na tavanu kuće koja se renovirala, pa su radnici u neznanju koristili dio ove dokumentacije za ogrijev. No oporuka je srećom ostala i zaista je impozantna. Faust Vrančić je hrvatski velikan prije svega zato što je zadužio hrvatsku znanost. Međutim, to što je on radio prije 400 godina ostavlja i danas traga u hrvatskoj kulturi i on je zapravo prerasao u neku vrstu našeg kulturnog brenda. Ja bih zapravo voljela da se još i više o njemu govori u javnosti. Mislim da se čak govori i premalo, jer neke druge zemlje su jako dobro iskoristile neke svoje znanstvenike. Evo, došli smo do kraja naše emisije. Hvala što ste bili s nama i hvala Faustu na padobranu. Pripremili Robert Knjaz i prijatelji.